lišen straničkih okova, kao feniks, kao ptica, kandidiram se za predsjednika Republike Hrvatske. Ja sam običan čovjek koji će se boriti za malog korumpiranog čovjeka. Za početak mi se predstavite. Milan Bandić, filmski redatelj. Ali to ime nemate od rođenja. Tako je, ja sam u svibnju promijenio ime u Milan Bandić. Nakon toga me ured za opću upravu mi ukinuo to rješenje, pa sam se na to žalio i ministarstvo uprave je donijelo rješenje kojim ukida rješenje središnjeg ureda za upravu i ja sam sad ponovo opet Milan Bandić, legalno. Zašto se odlučili zvati Milan Bandić? Po meni je došao Bog u snove i rekao mi je Milan Bandić je budućnost, Milan Bandić je rješenje i ja sam se ujutro probudio i otišao sam promijeniti ime. Što vam je kod njega zanimljivo, privlačno? Mislite na Milana Bandića, gradonačelnika? Da. Pa mislim da je to zadnji živući gazda u Hrvatskoj, po meni. Mislim da nema drugih. Da je sa padom Ivice Todorića, da je broj gazdi ostao jedan. Znači ovaj jedan nepobjedivi, neuništivi je gradonačelnik Zagreba Milan Bandić. Redatelj Dario Juričan, autor je dokumentarnog filma Gazda s kojim je navijestio pad tada još moćnog Ivice Todorića. Danas s imenom Milan Bandić priprema film Kumek o najdugovječnijem zagrebačkom gradonačelniku. Biće to istraživačka priča o usponu i načinu vladanja Zagrebom. Mene uvijek zanimaju mehanizmi, kako je taj čovjek došao do vlasti, kako se održao na vlasti i kako smo mi svi u tome pomogli. Milan Bandić zapravo stvarno ima dva budžeta na raspolaganju. Jedan je budžet grada Zagreba, a drugi je budžet holdinga. 2 milijarde eura s tom cifrom kojemu je direktno pod njegovom šapom. Tako da je to užasno velika količina novca s kojom se on može igrati. Redatelj Bandić redoviti je gost u sudnici Županijskog suda u Zagrebu, u kojoj se već mjesecima odvija suđenje zagrebačkom gradonačelniku. Ne sjećam se. Ja se stvarno toga ne sjećam da sam to rekla. Šta je ovo što sam danas rekla. Kad se bolje sjećam na 2015. ili danas? Ne znam kom je to donio na potpis. On valjda, nemam pojma. Meni je zanimljivo pratiti kako svjedoci imaju iznenadne gubitke memorije. Kako su stvari koje su bilježene službeno 2014. 2015. kako su se raspršile. Ali sve je dokumentirano. Isto tako mi je zanimljivo da čak i onda kad je Milan Bandić završio u zatvoru, zakonodavna vlast preko Ustavnog suda ga je izvukla van. Šta Bog? Po rješenju ovdje koje... Pido, molim te! Da. Sad će doći ona sa rješenjem i sa istim bodom dok je kuvala kavu. Imate malo obraza i srca i pričali bi se. Po šefe, meni je žao, ja sam rekao... A nema ne žao! Znao, ja ne znam što... Ali vidio, da će vi mene ponovno na redu. On će vi ponovno mene na redu. Jel želite to? Ma ne moj, ma nećemo. Nego nema šanse! To mi je zadnji... Nema šanse! Kada mi u sudu čujemo zapise kako Milan Bandić urla na Vida Buluma i koji je to rječnik i koji su to direktne naredbe i šta se tamo sve dešava zapravo. I ako na to se nije digla buna i rekla taj čovjek stvarno ne može biti prvi čovjek grada, da smo nekako normalna demokracija, kažem, napravio bi se sanitarni kordon, novinari bi rekli ne želimo s takvim poslom, ne želimo s takvim čovjekom imati posla, izoliralo bi ga se i odstranilo. Halo. Halo. Ja sam Bog. Bog. Dao sam nalog vidi za Milkicu, to sam riješio. Koje su dvije stvari druge, Anđelko?
A bila ti ona Raguž, ona pravnica, znaš, od onog Martina Raguž? E, da, ona što je bila kod tebe, znaš, od onoga suca iz Bosne, što si... To je Zeba, to je Zeba, primio Zeba pozvati, dobro? Nakon audio zapisa koje smo čuli u sudnici, ja mislim da ne postoji na ovom svijetu jači materijal. Po meni je to ono najniže što sam ja čuo ikad o nekom političaru u ovoj zemlji, koji trenutno obnaša vlast. Ali opet vi opet, vi pilate. Kako da vi znate kako vi mene rajcate, kako vi mene veselite? Na dnevnoj bazi vređa novinare, vređa ovoga zdravu pamet. Evo, to se dešava već ono od 2000-te, 2002. ono bježe od policije. Pošto smo došli na mjesto nezgode, normalno tu su odmah nastali problemi. Gradonačelnik bivši se nije htio alkotestirati. Odbio je poslušati zapovjedi od strane ovlaštene službene osobe, to jest mene, i normalno ja sam mu rekao da ne smije dalje upravljati jer je pod utjecajem alkohola, jel? Što je on odbio normalno i sjeo u vozilo i onako sa otvorenim vozačem i vratima počeo je jurit dole niz Savjetsku cestu. Jeste li ga vi zaustavili? Da, nakon nekih 2 kilometra uz sirene i razna, znači ono, američki filmovi i takve stvari, smo mu uspjeli prepriječiti ovaj vozilom put i onda je on stao i opet nije htio izaći iz vozila, opet neposluh i tako dalje, i onda sam bio primoran upotrebiti sredstvo prisile i izvući ga silom iz auta, jel? Što je naravno zataškano poslije. Dapače, mene su zvali nakon 3 dana da izbacim taj dio iz svog izvješća jer nije sukladan, ajmo reći, željama nekih mojih načelnika. Zašto ste dobili otkaz? Otkaz sam dobio, evo, ja ću vam u biti citirati prvu moju presudu. Kriv je što je neutvrđenog dana, u neutvrđeno vrijeme, na neutvrđenom mjestu predao nekoj nepoznatoj osobi podatke o prometnoj nezgodi gospodina Bandića. Nešto što je trebalo biti kirurškim nožem odstranjeno iz tkiva društva, ostalo je tamo, ne? A ostalo je iz ono, puno razloga. Zakonodavna vlast nije do kraja odradila svoj posao. Onda broj mandata mu se nije ograničio. Onda u skupštini, evo recimo u skupštini kad je bio glasanje za proračun, u dan proračuna bio sam tamo, govorim o gradskoj skupštini, ne, 3 prebjega su taj dan omogućili da proračun ide dalje, ne. Imate li 26 ruku? Pa mi ako ne bude 26 ruku, mi će izbori pa. 26 za, 24 protiv, nitko suzdržan. Čast mi je da utvrdim i objavim da je donesen proračun grada Zagreba za 2019. godinu. Proglašavam! Te 3 ruke su Ilija Ćorić iz HSS-a, Jozo Miličević iz Nezavisne liste Zagreb te Miroslav Polovanec iz HSLS-a. Po retorici koju koristi, on je stvarno jedinstven. Red humora, red pošalica, red vređanja, red novih projekata, red starih projekata, red obećanja, red svega. Što ćete učiniti protiv čovjeka koji je uzeo vaše ime i očito svoju kampanju namjerava iskoristiti tako da vodi antikampanju protiv vas? Ne znam ja ko je uzeo moje ime i prezime. Vučka mi se. A ja svima želim uspjeh. A što se mene tiče, najvažnije je da je čovjek zdrav. Evo, hvala vam lijepo. Pravne akcije protiv njega? Ma kaj god. Znači, ništa nećete napraviti? Ma da. Sa pik zibnerima da gubim vrijeme. Pa dajte malo. Ne znamo kakav će rezultat polučiti redatelj Milan Bandić u predsjedničkoj kampanji, ali smo sigurni da će njegov dokumentarac Kumek zasigurno izazvati ogroman interes javnosti.